Slovaci u Jelisavcu ponosno čuvaju svoje običaje. Dio tog bogatstva pokazali su i ove godine na tradicionalnoj svečanosti. Najveća gužva je kao i uvijek bila kod korbačika, ukusnog slovačkog specijaliteta. To je naš tradicionalni slovački proizvod koji se pravi od kravljeg mlijeka. Znači, ove godine smo išli baš u Slovačku, u nabavu tog proizvoda i ljudi to jako vole i ne znam da koliko god nabavimo, uvijek se sve proda. Na 18. dana Slovaka u Jelisavcu večer korbačika stigli su i oldtimeri, kao i mnogobrojna kulturno-umjetnička društva iz Hrvatske i Slovačke, koje su se predstavila pjesmom i plesom. U našičkom kraju u Jelisavcu Slovaci žive preko 130 godina, a Savez Slovaka ove obilježava 30-ljeća postojanja. Ono što je važno naglasiti na ovake dane da imamo izuzetno dobru suradnju političku, kulturnu, sportsku, da su Slovaci naši involvirani u sve pore našeg društva i da promiču kako kulturu slovačku, ali tako promiču i grad Našice u Republici Hrvatskoj, ali i van granica Republike Hrvatske. Imao sam priliku biti prije 2 mjeseca u gradu Šali u Slovačkoj, biti gost kod Slovaka i pokazali su veliko poštivanje i onu suradnju koju imamo između naše dvije države i to nam je od izuzetne važnosti u Našicama. Očuvanje slovačke kulture na našem području od iznimnog je značaja i kao predsjednik Savjeta za nacionalne manjine Osječko-baranjske županije možemo svjedočiti jednoj dobroj suradnji svih nacionalnih manjina na području naše županije i jednoglasnim odlukama oko svih važnih pitanja. Mislim da evo to se potvrđuje danas u Jelisavcu kad možemo proslaviti sve ono kvalitetno što je pripremljeno. Slavit će se i u buduće jer mladi čuvari tradicije i običaja će se pobrinuti da se ova manifestacija nastavi i u godinama pred nama.